Poštovane kolege, poštovani građani, proglašavanjem ugljičnog dioksida i fosilnih goriva narodnim neprijateljima država Europske unije je potpuno suluda. Na tim gorivima mi smo stvorili modernu civilizaciju. Imamo standard kakav imamo. Sada, nametanjem enormnih novih poreza na sve proizvođače koji normalno u tijeku proizvodnje emitiraju CO2, dovešće do kolapsa i katastrofe europskog gospodarstva. Bićemo potpuno nekonkurentni u ostatku svijeta. A učinak na klimatske promjene, to što ćemo naš 500 miliona učiniti, bit će potpuno zanemariv u odnosu na učinak što napravi 9,5 milijardi ljudi na svijetu. Prije 30 godina Kinezi su živjeli u stanovima bez grijanja i vozili se biciklima jer bolje nisu mogli. A sada, u sljedećih 30 godina, to ćemo činiti mi u Europskoj uniji jer si bolje nećemo moći priuštiti. Hvala.